Testiranje na koronavirus donijelo je Dubrovačkoj bolnici oko 19 milijuna kuna. Saznali smo gdje ide taj novac i hoće li testovi pojeftiniti. Iako testovi na koronu pojeftinjuju, u svijetu raste cijena hrane, pa tako i u Hrvatskoj. No nije problem samo u hrani. Sutra u Luku Gruž stiže prvi ovogodišnji kruzer. Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Cijene hrane u svijetu porasle su u travnju na najvišu razinu od svibnja 2014. godine, pa tako i u Hrvatskoj. No nije poskupila samo hrana. Više zna Robert Žarak. Visoke cijene hrane uvijek su popularna tema među građanima. Često se uspoređujemo i s drugim državama. Mislim da nije u redu da mi, koji se ne možemo uopće porediti sa Britancima i Španjolcima, plaćamo toliku cijenu za hranu. Po vašem mišljenju, da li je zaista hrana preskupa? Pa hrana je preskupa, pogotovo ovdje recimo u nas u Dubrovniku, u Starom gradu, gdje su cijene nekoliko kuna veće nego u drugim dijelovima grada. Pa mislim da smo svakako u tom položaju puno lošijem nego što se nalaze neke druge evropske zemlje. Činjenica je da hrana iz sedmice na tjednoj bazi ide sa većim cijenama. Pogotovo mislim ovi zdravi proizvodi, jer konkretno gledam i dijabetičare i u svojoj porodici i okolo, recimo, strašno su visoke cijene nekakvih sokova, aronije, zdravih proizvoda. No izgleda kako su prema zadnjim brojkama cijene uistinu porasle. Prema novim podacima Ujedinjenih naroda, cijene hrane u svijetu porasle su u travnju na najvišu razinu od 2014. godine. Ono što možemo reći sa strane statistike, to je da je u travnju stopa inflacije zabilježena u iznosu od 2,1%, što ovako na prvi pogled ne znači puno, ali možemo reći da je to u zadnje tri godine zapravo najviša stopa po kojoj su rasle cijene. Zavod za statistiku ne bilježi zapravo porast cijene hrane koliko drugih artikala poput cijene goriva, duhana, alkohola i slično, ali sve te komponente odnose se na kraju na cijene hrane i pića. Građani uvijek nekako misle da je to do trgovaca i do same trgovine, što nije u potpunosti točno. Moramo znati da cijena koja se nalazi na polici trgovačkog lanca je zapravo skup svih troškova koji čine cijenu proizvoda od trenutka kad je ona proizvedena do same police trgovačkog lanca, a između jedno 7 koraka. Ljudi moraju jesti, tako da unatoč rastu cijena, kako doznemo, nema promjena kada riječ o kupovnim navikama potrošača. I dok je Hrvatska negdje u sredini po visini cijena hrane, mora se računati na više faktora. Jako je to teško uspoređivati s obzirom da u raznim državama ne govorimo o istim prosječnim plaćama kada govorimo o prosječnoj plaći u Hrvatskoj. Znači, teško se uspoređivati sa drugima jer bi onda morali gledati i širi kontekst, a ne samo isključivu cijenu određenog proizvoda. Pandemija je pokazala koliko je bitno obratiti pozornost na domaće proizvode, a možda će upravo takve kupovne navike pokrenuti i neki pozitivni trend kada riječ o cijenama. Do tada kupcima možda preostaje lov na popuste. Cijene testova na koronavirus u Dubrovniku su od samih početaka testiranja veće nego u ostatku Hrvatske. Provjerili smo kolika je zarada, gdje ti novci idu, ali i hoće li se Dubrovačka bolnica prilagoditi nižim cijenama testova u ostatku Hrvatske. Ivana Smilović. Sljedeći tjedan bit će godina dana od kad je započelo testiranje u Općoj bolnici Dubrovnik. I do danas je obavljeno puno tih pretraga, negdje u vrijednosti oko 19 milijuna kuna ukupno. I prema HZZ-u i prema vanjskim partnerima, domovima zdravlja, Marin Medu, prema kineskoj korporaciji koja gradi Pelješki most i još drugih privatnika koji su tražili testiranje. Novci od toga, tih 19 miliona, išlo je većinom na repromaterijal. Kako objašnjavaju iz bolnice, u početku je nabavka materijala bila skupa, a kasnije su se proširenjem ponude dobavljača smanjile cijene, pa se tako i bolnica prilagođavala cijenama testova. Međutim, od samih početaka testiranje je skuplje nego u ostatku Hrvatske, iako mnogi smatraju da se uopće ni ne bi trebali plaćati. Besplatni, apsolutno. Besplatni. Ja bih rekao da je to vrlo žalosno. Iz razloga toga što bi COVID test bi trebao biti
muhte. Jer to je osnovna stvar za proć preko granice. A nažalost mi smo još uvijek dok se Pelješki most ne napravi, mi smo enklava. Samo ne znam dakle dolaze, da li se plaćaju, ko je uvoznik, izvoznik, ali mislim ako se hoće procijepiti kompletno stanovništvo, onda bi mislim trebalo poći na minimalnu cijenu, ako već neće biti jeftino, odnosno neće biti besplatno. A sad će i ovo prvenstvo, pa koncert i ljetne igre, sve će to tražiti publiku, trebalo bi imati te testove. Iz bolnice kažu da je viša cijena testa uzrokovana problemom nabavke materijala, koji je često trebalo plaćati unaprijed po puno nepovoljnijoj cijeni. I onda je sve to kad ugradite u cijenu testa i kad ugradite da je tad u početku COVID laboratorij radio 24 sata gdje je trebalo 3 smjene plaćati i gdje je tu bilo noćni rad prekovremeni, onda je otprilike 85% cijene testa bili su troškovi. Tako da je nekih 15%, ajmo reći, ostajalo u bolnici. Hrvatski zavod za javno zdravstvo najavio je dodatno snižavanje cijena testova od 16. lipnja. Tako će PCR test biti 390 kuna, a brzi antigenski test 150 kuna. Aktualne cijene testova u Dubrovačkoj bolnici su 650 kuna za PCR test, a brzi antigenski je 150 kuna. Ipak, smanjenje cijena u Dubrovačkoj bolnici ne može se garantirati. Pa mi ćemo pratiti trend kao što se svugdje događa, ali isto tako moramo pratiti i trend nabave repromaterijala. Nadamo se da će i dobavljači ići za smanjivanjem nabave, jer ako dobavljači ne smanjuje, onda nećemo moći ni mi. Također cijenu testa opterećuje i plaćanje radnika koji rade dvosmjenski, noćne smjene i općenito prekovremene sate. Nakon dvije zaprimljene reklamacije o incidentu u Libertasovom autobusu 1B, svjedokinja incidenta kontaktirala je našu redakciju kako bi nam ispričala o navodnom verbalnom napadu. Više donosi Iva Vukšić. Prije par dana u našu redakciju stigao je prigovor na jednog od vozača Libertasovog autobusa. No događaj je od ponedjeljka ujutro prema riječima svjedoka nastavio se isti dan u popodnevnim satima. Naime, isti vozač koji nije prihvatio putnika u autobus verbalno je napao svjedokinju događaja. Što sam doživjela verbalni napad, isti dan, znači 7. lipnja, u 15 sati i 50 minuta ukrcala sam se na predzadnjoj stanici 1B, ja i moj suprug. Opet je bio vozač, čudi me kako je on znači od cijelog jutra vozio, ipak je to preko 7 sati. Šimunović je par puta istaknula kako je u popodnevnim satima kada je ušla u autobus, vozač počeo vikati na nju. Čekajte, čekajte gospođo Jadranka, stanite, vikao je i na mog supruga, digao se, počeo voziti. Pa opet počeo voziti, onda stao, pa opet se digao, putnici su se gledali što je ovo. Ističe kako se maknula na kraj autobusa kako bi izbjegla dodatne svađe, jer kako navodi jako se uznemirila. A on se derao, rekao je nije istina, sve je to laž što ste vi rekli, ja ću vas tužiti, vidimo se na sudu. Ja sam rekla nema problema, ja govorim istinu, uvijek sam govorila istinu i za pravdu sam. A jeste li vi taj dan prijavili njega i kome? I odmah ponovo sam napisala prijavu Libertasu i kopiju gradonačelniku. Pa evo molila bih i Libertas, javno poduzeće, direktora i isto tako našeg gradonačelnika da se očituju. Iz Libertasa je stigao odgovor kako se još uvijek čeka na očitovanje vozača. Prvi ovogodišnji kruzer MSC-ova orkestra stiže u Luku Gruž ovog petka. Grad Dubrovnik tim je povodom na operativnom koordinacijskom sastanku kojeg je vodila zamjenica dubrovačkog gradonačelnika Jelka Tepšić okupio sve nadležne službe. Predstavnici nadležnih službi izvijestili su kako je sve spremno za prihvat gostiju s kruzera. Svatko je sa svoje strane odradio pripremne radnje i u koordinaciji sa ostalim službama organizirani su za novu sezonu kruz ticanja, kako bi nakon više od godinu dana pauze krenula i nastavila se po ranije uspostavljenim pravilima i sukladno projektu Respect the City. Gradonačelnik Mato Franković još i ranije zatražio od Nacionalnog stožera civilne zaštite izmjenu uredbe o zabrani uplovljavanja brodova s više od 200 putnika.
putnika u hrvatske luke. Kontinuiranim zajedničkim radom postignuti su dogovori, te definirani uvjeti i protokoli kao preduvjet za uvrštavanje Dubrovnika u program kružnih putovanja. Same brodarske kompanije propisale su i posebne protokole za svoje goste prilikom dolaska u destinaciju, a brodovi su ograničili kapacitete na oko 50%. A dobre vijesti stižu iz Stožera civilne zaštite Dubrovačko-neretvanske županije. U posljednje 24 sata nije zabilježen novi slučaj zaraze koronavirusom. Obrađena su 322 uzorka, a u Općoj bolnici Dubrovnik hospitalizirane su 3 osobe pozitivne na koronavirus. Na razne se načine pokušava ljude potaknuti na cijepljenje. Tako se negdje u svijetu dijeli novac, negdje ulaznice za kazalište, a u Hrvatskoj bi za ruralna područja trebali pripomoći i COVID autobusi. Pomoglo bi to u našoj županiji općinama poput Konavala i Primorja. Premijer Andrej Plenković sastao se sa županima, gradonačelnikom Zagreba, predstavnicima Udruge gradova i Hrvatske zajednice općina. Nakon dugog sastanka javnost je obaviještena o planu izlaženja u susret zajednicama. Točnije spominju se COVID autobusi koji bi po dogovorenom rasporedu boravili na određenim mjestima. Ideja je to koja bi mnogima cjepiva učinila pristupačnijima. Dobro, konkretno nama to u biti ideja možda nije loša za nekakav ruralnija mjesta. Ne znam, pa nam se napomet Banija, Lika, Dalmatinska Zagora i tako dalje. Ipak, kako doznajemo, iz općine Konavle zadovoljni su dosadašnjom procijepljenošću. A mi smo već, kao što znate, jedini, ja mislim, svih općina u našoj županiji organizirali dva, uvjetno rečeno, masovnija cijepljenja i to je vrlo jako dobar odaziv bio. Tako da smo mi naše Konavljane poprilično procijepili i sve su im ambulante, imamo i ambulante na grudi, ambulante u Cavtatu i tako dalje, tako da su im sve dostupne i nema potrebe nešto dodatno posebno uvoditi. Masovna cijepljenja provodila su se u sportskoj dvorani na grudi i dok su u Konavlima za sada osigurani kada riječ o cijepljenju, to ne znači da se ovakvim zajednicama i na druge načine ne treba izaći u susret. Ja, ako bi, kad spomenete autobus, nažalost, tu je jedan veliki problem povezanosti, sve manje, veći, sve su veći i veći troškovi, sve nam je manje autobusa prema našim ruralnim mjestima, a i mali je broj putnika, imate samo đake, pretežito, nemate sad skoro svaki automobil. Naravno, ljudi koji nemaju automobil moraju su upućeni su na gradski prevoz i javni prevoz, i tu će mora država, jer nemamo mi moć, nema moć općina, niti treba će država i županija nekakav način pomoć te županijske linije redefinirati. Kako je napomenuo ministar zdravstva Vili Beroš, ideja je da se stanovnicima manjih naselja izađe u susret i dođe do kućnog praga. Možda je upravo to element koji će mnoge natjerati da se cijepe. Iz Policijske uprave Dubrovačko-neretvanske najavljena je 24-satna akcija testiranja na alkohol i droge. Evo detalja. Prometna policija će na prometnicama Policijske uprave Dubrovačko-neretvanske provoditi 24-satni pojačani nadzor sudionika u cestovnom prometu koji su pod utjecajem alkohola i droga. Navedeni nadzor provešće se 19. lipnja od 7 sati do 7 sati 20. lipnja. Nadzor će se provoditi tijekom 24 sata kontinuirano na velikom broju lokacija, pri čemu će se koristiti svi raspoloživi uređaji za alkotestiranje i testeri na droge, te maksimalno raspoloživi broj policijskih službenika. Radi ostvarenja ciljeva akcije te senzibiliziranja javnosti, iz policije pozivaju građane da do 16. lipnja predlože lokacije na području Policijske uprave Dubrovačko-neretvanske na kojima će se vršiti nadzor, odnosno provoditi alkotestiranje i testiranje na droge sudionika u prometu. Svoje prijedloge građani mogu dostaviti na e-mail adresu dubrovatsko-neretvanska@policija.hr. Svi pristigli prijedlozi će se analizirati, a potom od pristiglih prijedloga odabrati lokacije pogodne za provođenje alkotestiranja i testiranja na droge. U organizaciji društva Dubrovačka baština jutros je otvoren sajam u Lazaretima. Ponuda je bogata. Od odjeće, kovanih i drvenih predmeta do nakita, slastica te proizvoda s OPG-ova. A bit će otvoren sve do nedjelje.
Nije prvi put da se organizirao sajam u Dubrovniku. Godinama se dolazilo za vrijeme feste Svetog Vlaha. Ove godine prva su lokacije Lazareti. Sve se provodi u organizaciji društva Dubrovačka baština, a propisane su i epidemiološke mjere za vrijeme trajanja sajma. Prijašnjih godina smo vam dolazili, znači isto tu na Lazarete, pa onda jedno vrijeme nije bilo, pa sad se opet otvorilo. Gospođa Katarina Milat nas je pozvala da dođemo, da radimo. Sad nas ima manji broj nego nas je bio, s obzirom da je ono dosta kasnije sad počelo ovoga, to sa sajmima, ne? Asortiman je raznolik, od odjeće, kovanih i drvenih predmeta od nakita, slastica te proizvoda s OPG-ova koji će biti u ponudi ovih dana na platou Lazareta. Pa nisam prvi puta ovdje, i ranije godina sam dolazila i nadamo se da će ovog puta nam biti dobro. S obzirom da dugo nije bilo sajma, preko godine i nešto dana radi COVID-a, tako da se eto, nadamo da će nam se put isplatiti. Iz Varaždina su stigli i za Svetog Vlaha, ali je stožer odlučio da se moraju vratiti kući zbog cijele situacije s pandemijom. Sada je slika nešto bolja i drugačija. Jučer smo stigli, danas smo otvorili, ostaćemo tu četvrtak, petak, subota, nedjelja. Nastavljamo u Luci Gruš ponedjeljak, utorak, srijeda, četvrtak. Znači u nastavku još, eto, malo da s istim troškom pokrijemo bar nešto. Eto, s obzirom da su se otvorili sajmovi, da neke odradimo. Do nedjelje će sajam biti u Lazaretima kada se seli u Luku Gruž, sve do četvrtka. Povodom obilježavanja 75 godina organiziranog rada tehničke kulture u Republici Hrvatskoj, gost emisije na dnevnoj bazi je Tomo Sjekavica, tajnik Zajednice tehničke kulture grada Dubrovnika i Županije. Najavljujemo ciklus od 10 radionica za djecu i mlade, a govorimo i o tome koliko je važno u što ranijoj dobi prepoznati nadarenu djecu i poticati njihovu kreativnost kroz informatiku i robotiku. Mislim, sve ove naše radionice cilj je da djecu i mlade zainteresiramo za ta tehnička područja, odnosno STEM područja koja su danas onako dosta popularna u zadnje vrijeme, i želimo to popularizirati i na taj način da privučemo što više djece i mladi da upisuju razne tehničke i srednje škole, ali naravno i fakulteti, kasnije da se time bave u životu. Dubrovački simfonijski orkestar i ovog petka priređuje koncert ispred Kneževa dvora, a kao solist u Haydnovom koncertu za trublju i orkestar u S-duru nastupa Džemal Cakić. Više detalja o koncertu donosi Zrinka Majčica. Glazba će se sutra čuti ispred Kneževog dvora u 20 sati. Za to je još jednom zaslužan Dubrovački simfonijski orkestar. This is a concert, a classical style concert. Ovo je koncert klasičnog stila. Haydn, koji je otac simfonije, iskoristio njegovu glazbu kao bazu za cijeli koncert. Počet ćemo s njegovim srednjim simfonijama koje imaju sve tehnike i stilove klasičnog perioda u kojem je Beethoven bio student Haydnu, ali Mozart, svi su oni kopirali Haydna. Koncert je ponovo otvoren za javnost, a na programu se nalaze dvije simfonije. Na repertuaru su djela Haydna i Prokofjeva. Ja sviram koncert za S trubu uz pratnju orkestra, to je jedna mala trubica. Koncert je jako lijep, prpošan, mladenački, ima onako dosta živih momenata unutra i kadenci. Počeli smo od zadnja dva koncerta svirati ispred Kneževog dvora. Publika je počela dolaziti, što nam je jako drago. Riječ je o jednom od najljepših dijela pisanim za trublju. Then we'll play this concerto with Jamo by Haydn, which is one of the first trumpet concerti. Svirat ćemo Haydna, koji je ujedno bio i prvi koncert truba. Završit ćemo s verzijom 20. stoljeća klasične simfonije od Prokofjeva, naziva klasična simfonija, i koristio je sve iste elemente koje Haydn koristio, koje ćete čuti u prva dva dijela, a koje je pretvorio u modernu verziju, ali ipak i dalje prešak i lagan za slušati poput Haydna. Sve će se odvijati uz poštivanje epidemioloških mjera. U prvom planu svakako je spori, ali sigurni povratak kulturnog života i publike bez koje on nema smisla. Knjiga
knjiga stara gotovo 5 desetljeća vratila se u Dubrovnik. Riječ je o knjizi Erazma Rotterdamskog, tiskanoj u Veneciji daleke 1531. godine. Više zna naša Mirela Zjedić. Knjigu je Franjevačkom samostanu poslao profesor emeritus Anthony Mortimer sa sveučilišta Freiburg u Švicarskoj, sa željom da knjiga u njemu i ostane. Ona ima pečat znanstvene knjižnice, ima pečat Kraljevske realne gimnazije, ima i zapis da je pripadala Isusovcima ovdje i zato je on htio da se ona vrati tamo gdje i pripada. Riječ je o vrlo rijetkoj knjizi. U Dubrovniku je puno knjiga, kod nas puno knjiga iz 16. stoljeća, ali očito ovu nismo imali i čini se da je ona jedina u Hrvatskoj. Dakle, riječ je o vrlo vrijednom daru 16. stoljeća, 1531. Erazmo Rotterdamski je bio filolog koji je predavao grčki jezik, a upravo jezicima je i riječ u vrijednoj knjižici. Riječ je o izgovoru latinskog i grčkog jezika, dakle to je kao neka vrsta udžbenika kojim su se služili i učenici. Pa mi ćemo je staviti sada u knjižnicu jer tamo imamo iz 16. stoljeća preko 1000 knjiga, ona ide gore. Ne možemo sve staviti u muzej, ima 216 inkunabula i puno tih starih knjiga, vrijednih knjiga. Kako je profesor ustupio jedan vrijedan komad povijesti Franjevačkom samostanu Male Braće, tako i fra Stipe Nosić njemu ustupio također jedno vrlo vrijedno reizdanje. Profesor je dobio od nas, zapravo sam ja jučer poslao, reprint izdanje Marulićeve Judite i on je se već zahvalio e-mailom da je sretan da će dobiti jer i pozna Marulića. Marulić je i čitao dijela od Erazma Rotterdamskog. Nije ovu knjigu do duše jer je ona tiskana kasnije nekoliko godina nakon Marulićeve smrti. Knjiga stara nepunih 500 godina napokon se vratila u svoj grad, a zasluženo mjesto našla je u bogatom fundusu knjižnice samostana Male Braće. Sport. Glavna nogometna vijest ovog vikenda je početak europskog prvenstva, no u subotu će itekako biti napeto na županijskim travnjacima. Igra se zadnje kolo prve županijske lige u kojem ćemo saznati prvaka. Prvi je ONK Metković sa 53 boda. A bod manje ima Gabrielska Kroacija. Zadnjih 90 minuta odlučit će tko je prva kod ove dvije momčadi. Metković kod kuće dočekuje trećeplasiranu Župu Dubrovačku, dok Kroacija gostuje kod Orebića. Iz lige ispada Hajduk Vela Luka. A sutra će se na Stradunu svečano otvoriti 25. plazma sportske igre mladih. Otvaranje pratite uživo u programu Libertas televizije od 11 sati. U prigodnom programu nastupit će dubrovačka plesna skupina Step & Jazz. Svoj performans će izvesti mladi Matej Mateković, sudionik Super Talenta, a mini koncert izvešće i Indira. Igre će otvoriti predstavnici Vlade Republike Hrvatske i grada Dubrovnika, te plazma sportskih igara mladih. Servisne informacije, točnije gdje sutra neće biti struje, kao i svakog dana donosi rubrika Libertas Info. Prethodno najavljeni radovi za danas u naseljima Gromača i Ljubač odgađaju se za sutra u vremenskom razdoblju od 9 do 14 sati, pa će bez struje biti naselja Kliševo, Mrčevo, Mravinjac i Riđica u istom vremenskom razdoblju. Općina Župa Dubrovačka potpisala je sporazum s javnom ustanovom Rezervat Lokrum o poslovnoj suradnji. Rezervat Lokrum tako je omogućio 300 besplatnih pokaza osobama s prebivalištem na području općine Župe Dubrovačka. Besplatni pokazi mogu se preuzeti u uredu turističke zajednice Župa Dubrovačka u vremenu od 9 do podne, a potrebno je donijeti fotokopiju osobne iskaznice i jednu malu fotografiju. Dežurna ljekarna je Gruž. Fond za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost danas od 8 sati počinje sa zaprimanjem prijava za sufinanciranje kupnje energetski učinkovitih vozila, priopćuje Fond u srijedu.
U fondu kažu da je ove godine građanima i tvrtkama na raspolaganju ukupno 90 milijuna kuna, za koja će se po prvi put prijavljivati na više od 260 prodajnih mjesta vozila diljem Hrvatske. Potencijalni kupci moći će odabrati među 86 marki i ukupno 499 modela vozila, od električnih motocikala pa do tegljača. Kažu kako se očekivano najveći izbor nudi u kategoriji osobnih vozila s prijavljenih 30 marki i 255 modela. Kupnja vozila će se kao i prijašnjih godina sufinancirati s do 40% opravdanih troškova, pri čemu maksimalni iznos financiranja ovisi o kategoriji i vrsti pogona. U fondu ističu da je interes za energetski učinkovita vozila iz godine u godinu sve veći, kao i broj takvih vozila na hrvatskim cestama. Kažu kako stoga ne čudi što su se u program spremno uključili i distributeri i prodajna mjesta, koja su od fonda dobila korisnički račun i pristup prijavnoj aplikaciji putem koje će se svojim kupcima rezervirati dostupni poticaji. Veliki broj korisnika aplikacije TikTok može odahnuti. Američki predsjednik Joe Biden povukao je odredbe bivšeg predsjednika o zabrani ove platforme. Američki predsjednik Joe Biden u srijedu je povukao niz predsjedničkih uredbi kojima je njegov prethodnik Donald Trump htio zabraniti skidanje aplikacija WeChat i TikTok, te naredio Ministarstvu trgovine da izradi analizu sigurnosnih rizika koje predstavljaju te i slične aplikacije. Trumpova administracija je željela onemogućiti širenje mreže korisnika i zabraniti druge tehničke transakcije dviju društvenih mreža u kineskom vlasništvu, koje su ocijenile da to zapravo znači njihovo blokiranje u SAD-u. Sud je zabranio Trumpove predsjedničke uredbe koje zbog toga nikada nisu stupile na snagu. Zasebna sigurnosna provjera TikToka pokrenuta krajem 2019. ostaje aktivna, rekao je dužnosnik Bijele kuće. Dodali su kako administracija i dalje vrlo zabrinuta za sigurnost privatnih podataka korisnika TikToka. Biden je novom uredbom opozvao Trumpove uredbe iz kolovoza prošle godine, te još jednu iz siječnja koja je ciljala na 8 drugih komunikacijskih i financijskih aplikacija. Vrijeme je promjenjivo, kao što vidite, osim sunca i oblaka, bit će i kiše. Više u vremenskoj prognozi. Vrijeme danas pretežno sunčano, no najavljuje se u idućim danima lagano pogoršanje vremena. Puše slaba do umjerena bura prema otvorenom moru i sjeverozapadnjak. Najviša dnevna temperatura zraka uglavnom do 28 stupnjeva. Lapad, Gružmo, Košica, Gorica 28 stupnjeva, Župa Dubrovačka i Cavtat 27, Gruda 26. Ploče, Vid, Metković 28 stupnjeva, Korčula, Vela Luka, Lastovo 27, Mljet 24 stupnja. Temperatura mora je 21 stupanj. Vrijeme sutra, djelomice ili pretežno sunčano, ali nestabilno. Najavljuje se slaba do umjerena bura i sjeverozapadnjak. Najniža temperatura zraka između 18 i 22, a najviša dnevna uglavnom od 25 do 30 stupnjeva. Biometeorološke prilike će u većem dijelu zemlje biti povoljne. Zbog mogućih nestabilnosti, najosjetljiviji meteoropati mogu osjećati manje tegobe uzrokovane vremenom. Prilikom boravka na otvorenom potrebno je obratiti pažnju na zaštitu od UV zračenja. Dragi gledatelji, toliko u današnjim vijestima. Ostanite i dalje uz nas. Za koji trenutak u emisiji Na dnevnoj bazi govorimo o impresivnoj brojci od 75 godina postojanja organiziranog rada tehničke kulture u Republici Hrvatskoj. Gost emisije je Tomo Sjekavica, tajnik zajednice tehničke kulture grada Dubrovnika i Županije. Hvala na pozornosti. Doviđenja.